Rakitić! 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 Da, 3-2! Vida! To Domagoj! Kudjajev i Kudjajev sigurno 3-3. Rakitić! Ivan Rakitić vodi Hrvatsku u polufinale svjetskog prvenstva! Idemo Ivane, još jednom pokaži onu svoju mirnoću, još jednom pokaži rutinu u ovakvim trenucima i odvedi nas u polufinale. Pogledajte Zlatka Dalića, na klupi je, ne može gledati ovu dramu. Rakitić! Pozdrav, ovdje je Ivan Rakitić, možda isto tako poznat kao Raketa. Volio bi da pozdravim sve Hrvate u dijaspori. Prije svega velik pozdrav i ja mislim da svi znate, kao što i meni sigurno svima vama, što znači Hrvatska, što znači imati tu priliku predstaviti našu zemlju, naš narod, nogometom, našom reprezentacijom, našim savezom. Uvjeren sam i tako želim posebno pozdraviti sve ljude koje diljem svijeta putuju da bi mogli popratiti ne samo nas nogometaše, nego općenito sve sportaše koji se borimo za našu malu, ali moćnu zemlju, da se borimo jedan za drugoga, da se bodrimo i sve to zajedno osjećamo. I uvjeren sam da na cijelom svijetu koliko god koji može dati, to je dobro došlo. Jer zajednička snaga je puno veća nego bilo što drugo. Kao što svi znate, imali smo prelijepo ljeto 2018. u Rusiji i sve to što smo zajedno postigli je ta naša snaga, ta naša posebna snaga, taj domoljub koji osjećamo, koji imamo, koji jednostavno, mislim to samo mi Hrvati možemo postići, iako u tom velikom finalu nismo pobijedili, nego smo osvojili cijeli svijet. Osjećali smo ljubav cijelog svijeta i to je nešto jedinstveno. I uvjeren sam da isto tako vi, svi biznismeni, ste sposobni da postignete i još veći uspjeh nego kao što smo mi to uspjeli i u Rusiji 2018. isto tako u Francuskoj 98. godini sa broncom. Tako da vatreni su uz vas. Velik pozdrav svima, tako da znate da vaša Raketa je uvijek uz vas. Ništa, sve najbolje, svako dobro i kao uvijek iznad svih Hrvatska. Pozdrav!